Dobrodošli u Globalni kaos. S nama je naš stalni gost komentator Emil Čić. Pozdrav slušateljima. Znači, u svjetlu aktualnih događanja što se tiče baš tog financijskog ustroja, bankarskog sustava Europske unije, znači općenito tog financijskog sustava Europske unije. Emilo, koji je tvoj komentar na sadašnju situaciju i ono što je još bitnije, možeš li nam dati taj neki povijesni pregled, znači što je to uopće Europska unija, kako je uopće došlo do te monetarne unije i ono što je još bitnije, u biti najbitnije od svega, kuda sve to zajedno ide? Problem je duboko u povijesti. Sad krenut ćemo recimo za početak oko 130 godina unazad. Britanski imperialisti, Milnerova skupina o kojima je govorio Carol Quigley u svojoj knjizi Anglo-američki establishment, je bila ta skupina koja ne bi mogla učiniti ništa za Britansko carstvo i za buduću ujedinjenu Europu koju je ona projektirala, da nije imala novac. Taj novac se temeljio na bogatstvu Cecila Rhodesa, koji je imao dijamante u Južnoafričkoj republici, i na novcu Rothschilda. Rothschildi su dakle imali po cijeloj Europi u pet obitelji najjače financijske institucije i oni su kroz financijsku manipulaciju dakle obarali ili dizali vrijednost nekretnina ili bilo čega što god su željeli. I na taj način su upravljali povijesnim događajima, političarima i tako dalje. Sve ono što se kasnije dogodilo u Prvom i Drugom svjetskom ratu pa i sada je samo preslikana metoda svih onih prethodnih događaja. Metoda se nije nikada mijenjala, a to je bila metoda valute. Ako si ojačao valute do određene razine ili si oborio vrijednost dionica, netko je gubio ili netko je dobivao imovinu. Otprilike tako je i sa sadašnjom manipulacijom sa novcem Europske unije. Da bi se svi građani Europske unije i sve različite nacije u Europskoj uniji mogle dovesti pod kontrolom, oni moraju biti uvučeni u sustav financijskog ropstva. I da bi se to financijsko ropstvo moglo provesti, potrebno je dakle dovesti vrijednost eura do jedne određene granice ili oboriti taj euro ispod određene granice koja bi u stvari proizvela kaos. Tako da se nakon toga sa državama, nacijama, pojedincima može manipulirati. Dakle, sustav eura služi sustavu financijskog ropstva. Sve to što se događalo u povijesti ne bi bilo nikako moguće da Britanski imperij nije bio jaka, financijski jaka institucija i da nije u onom trenutku prije 130 godina već pokrivao oko 2/3 svijeta. Dakle, kroz iskustvo upravljanja novcem, oni su točno znali na koji će način upravljati političkim događajima i što moraju učiniti da bi određene ideologije izronile na površinu i da bi poslužile njima. Dakle, euro s jedne strane je imao u kasnijem toku povijesti, u ovom zadnjih 50-ak godina, imao je tu funkciju da narode dovede u financijsku ovisnost od jedne određene središnje banke, a s druge strane središnja banka i euro ima zadatak da isišu novac iz određenih naroda i da kroz to isisavanje novca manipuliraju državama i narodima. Ovdje je u pitanju jedan aspekt manipulacije masonerije, a taj je financijski. Dakle, masonerija je u stvari bog novca. Ona upravlja državama kroz novac. I kada žele postići nešto, oni prvo kupe banke, dakle slabije bankare i uvuku ih u svoj sustav. Nakon toga određene države imaju ili nemaju financijski rating, odnosno imaju toliki financijski rating koliko to odgovara središnjici koja je redovito britanska banka.
ja u prvom redu nisam ekonomist, ali baveći se svim tim masonskim manipulacijama, shvatio sam da će euro imati toliku vrijednost koliko je potrebno da je ima za njihove političke ciljeve. Sada, u ovom trenutku, je napadnut i sam euro zbog toga jer je Amerika zaključila da ona kao sila koja je prestala biti proizvodna mora boriti vrijednost eura jer je oborena vrijednost dolara. Dakle, ako oni, Amerikanci, napadnu dolar, odnosno ako napadnu euro, onda dolar postaje vrijedniji. A ako je euro previše jak, Amerika postaje previše slaba. Dakle, svojeg vlastitog saveznika, Europsku uniju, oni su sposobni subverzivno napasti i oboriti euro da bi doveli do nekakvog ujednačavanja između snage slabog dolara, koji nema u stvari nikakvu vrijednost, i snage eura koji bi nekakvu vrijednost još i imao kada narodi Europe ne bi bili opljačkani kroz umjetnu vrijednost eura i kada njihova sloboda kroz to ne bi bila manipulirana. Drugi element manipulacije uz investicije jest ideologija. Bankari su shvatili da će uvijek imati u šaci određenu državu ukoliko financiraju određenu ideologiju. Stoga su oni uvijek financirali i fašiste, i naciste, i prethodno komuniste, jer su znali da će kroz taj novac, držeći u šakama vođe, držati u šakama i narode. Dakle, napredak bilo koje stranke i jedinstvo bilo kojeg naroda kroz ideološku propagandu opet je bilo ovisno o novcu. A sve u cilju ovladavanjem tom državom i tim narodom. Dakle, temeljni princip više nije za njih postao domoljublje, nego manipulacija. Onoliko novaca koliko jedna stranka ima, toliko vrijedi njezin utjecaj koji ta stranka ima, a bankari su se zato uvijek potrudili da kupe tu stranku ili da financiraju stranku koja će služiti njihovim interesima, stoga kroz novac narodi gube svoj suverenitet, jer političari više ne služe narodima, nego služe bankarskoj masonskoj mafiji koja upravlja novcem. Stoga nije nikakvo čudo da su u pozadnji ruske revolucije bili britanski i francuski bankari, nije nikakvo čudo da su u pozadini fašističke revolucije u Italiji bili opet engleski bankari i nije nikakvo čudo da je engleska banka na vlast u Njemačkoj dovela Hitlera. Jer je to bio način da ovladaju narodima i državama. Dakle, izdaja tih naroda nalazila se u samom vrhu kroz Lenjina, izdaja se nalazila u samom vrhu kroz Mussolinija i izdaja se nalazila u samom vrhu kroz Hitlera. Svi su oni bili kupljeni novcem i zbog toga su bankari kroz novac mogli upravljati povješću do one točke gdje su htjeli. Istu stvar, istu operaciju kupovine političara novcem izveli su i u Europskoj uniji. Dakle, metoda kontrole država i pljačka naroda ostala je ista, jer ne može biti drugačija. Kupi političara za neke jeftine novce i on će provoditi onu politiku koju želiš. Zato je Rothschild rekao, svejedno mi je koja vlast vlada, ako su banke u mojim rukama. Na taj način je svejedno da li je u jednoj državi demokracija, fašizam, nacizam, komunizam ili ne znam što, liberalizam, jer je uvijek ta država u vlasti onog ko ima jedan korak pred političarem jer ga je kupio. Na taj način masonerija diktira povijest da jedne prema jednom pravcu koji predstavlja propast za sve narode koliko god oni bili produktivni. Jer nije u pitanju ni demokracija ni produktivnost naroda, već je cijelo vrijeme u pitanju manipulacija. Zbog toga, upravo zahvaljujući toj manipulaciji i zahvaljujući novcu, je moguće da svi mediji šipaju iste informacije, isti model propagande i isto usmjeravanje masa, jer oni koji vladaju novcem, a to su bankari, mogu diktirati ideje kroz glupe političare koji su se dali kupiti, kroz medije i novinare koji nemaju nikakav karakter, nikakvu idejnu predodžbu od toga za koga rade i šta rade,
i zbog toga jer su ljudi vrlo često potkupljivi novcem. Ukoliko neko nema čvrsti religijski karakter i razmišlja, evo, Bog me gleda, ako je na mom stolu hrpa novaca koji nije moj, ja ga neću uzeti jer me Bog gleda, onda oni mogu manipulirati. Dakle, religijska ideja Boga koji te gleda u tvojim dijelima je ono što jedino može spriječiti bankare da ne odrade svoj prljavi posao. I zbog toga bankari propagandom kao sotonisti, jer su oni redovito masoni sotonisti, redovito napadaju ideju Boga, jer je taj Bog, Bog poštenja, koji se suprotstavlja njihovoj vlasti novca i njihovom modelu nepoštenja u kojoj su oni bogovi koji osporavaju Boga. Jer masonstvo nije ništa drugo nego liberalna ideologija prava najjačeg pojedinca da vlada svim ostalim, jer on postaje Bog bez Boga. Dakle, novac, ateizam i napadaj na religiju i sotonizam su ujedinjeni. Tako da nije nikakvo čudo da je kršćanstvo u Svetom pismu vrlo često inzistiralo na siromaštvu i apstinenciji od novca, jer je novac vrlo često bio onaj element koji bi potkupio ljude, potkupio čovjeka, ne svakog, ali u većini slučajeva. I na taj način bi bio negacija poštenja cilja koje je Bog postavio pred čovjeka. Zbog toga uvijek iz početka imamo sukob novca, sukob religije i kršćanstva i sukob novca i Boga i bankara i Boga. Zato su bankari redovito masoni i sotonisti, jer je njihov pristup pljački, njihov pristup pojedincu, njihov pristup nacijama i svakoj vrijednosti je sotonski. Oni izražavaju ono što je sotonsko kroz novac i vode povijest prema konačnoj katastrofi, a to mogu ukoliko su ljudi pokvareni. Ukoliko se je ljudima na prvom mjestu novac, a ne Bog, onda rezultat mora biti pad svakog morala, potkupljivost, korupcija i propast. Zbog toga je jedina sila koja se može suprotstaviti europskoj ideji ujedinjene valute, potkupljivosti i tako dalje, povratak religioznosti, povratak onom Bogu koji su izbacili iz Ustava, jer je on kriterij koji može suzbiti svaku zloupotrebu, dakle pa i zloupotrebu novca.